Dobrodošli u digitalnu stvarnost. Hej ljudi, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu vam dajem jedan behind the scenes look u kojem ćete moći vidjeti kako nam je bilo na Hairstyle Newsu u Zagrebu. Tamo sam skupa s L'Orealom predstavljao Insta Hair Class, specijaliziranu edukaciju za frizersku industriju u kojoj ćete moći naučiti jako puno o društvenim mrežama, o brandiranju, o digitalnim kanalima i o svim alatima koje vam mogu za to koristiti. Naravno i svi vi ostali koji možda i niste u hairstyle industriji možete u ovom videu naći neke konkretne savjete koje vam sigurno mogu koristiti za vaše poslovanje. Ukoliko pratite moj kanal, sigurno ste već dosta upoznati s ovakvom komunikacijom i s ovim alatima, ali ukoliko niste, istražite ostale sadržaje na kanalu, a mi se vidimo ponovo u četvrtak u 19 sati. Uživajte u videu. Hej ljudi i dobrodošli na Insta Hair Class. Ali ono što je činjenica je da ukoliko te društvene mreže ne koristimo pravilno, stvarno možemo dovesti do toga da isti ti klijenti budu negativni prema nama. Da oni jednostavno ne shvate ono što mi njima želimo prenijeti i da imaju osjećaj da ih mi na neki način napadamo kroz društvene mreže. Kako se to ne bi dogodilo, za vas smo pripremili ovu edukaciju. Danas ćemo vam dati jednu inspiraciju za korištenje društvenih mreža, neke konkretne alate i motivaciju da postanete aktivniji na tim društvenim mrežama, ali isto tako ćete moći puno više toga doznati još na samom seminaru koji je stvarno interaktivan, gdje možete postavljati konkretna pitanja i gdje ćemo sa svakim od vas prolaziti vaše kejseve i konkretne alate s kojima možete na društvenim mrežama napraviti neke konkretne stvari za vaš biznis. Vezano sam Insta Hair Class, što ćemo konkretno prolaziti na Insta Hair Classu? Ono što je jako bitno kod društvenih mreža je da su one zapravo odraz onog tradicionalnog marketinga, tradicionalnog brandinga o kojem smo i prije pričali, ali ga sada radimo na jedan dosta organski način. Radimo ga na dvosmjerni način, znači ti klijenti stvaraju skupa s nama. Ono što je bitno kod ovoga je da zapravo razumijete vaš osobni brand, da razumijete brand vašeg poslovanja i da sve skupa znate jako lijepo vizualno predočiti na društvenim mrežama. Ovaj radionicu smo nazvali Insta Hair Class upravo zbog toga što je Instagram u vizualnim industrijama stvarno najviše naglašen, ali ono što je bitno je da ćemo prolaziti i sve ostale društvene mreže i konkretne alate koje ćete na njima koristiti. Osim toga, ono što je bitno je i razmišljati o tom kontentu koji stvaramo. Dakle, content marketing i sadržajni marketing ima smisla prema klijentima jedino ukoliko je taj sadržaj koji radimo za klijente koristan. Znači, niko više ne želi da ih mi prekidamo sa plaćenim oglašavanjem i da im samo govorimo i turamo im nešto što mi želimo da oni kupe, neku akciju koju mi imamo, neki novi proizvod koji mi imamo. Klijenti žele surađivati s nama, žele komunicirati s nama i to možemo napraviti jedino ako radimo kvalitetan sadržaj na društvenim mrežama. Sve ideje o tom sadržaju, teme koje možete raditi, na koji način da ih planirate, ćemo prolaziti na samoj radionici. Ono što je najbitnije kod radionice je da ima interaktivnu vježbu. Dakle, na licu mjesta ćete osmišljavati content planove, odnosno sadržaj koji trebate raditi na društvenim mrežama, koji ćete kasnije odmah nakon radionice moći iskoristiti u svojim biznisima. E sad ajmo malo pričati o trendovima. Jedan trend za koji sigurno znate i s kojim ste upoznati je influencer marketing. Influencer marketing je jedno jako široko područje i sve više vidim klijenata koji rade s influencerima, a ne znaju baš najbolje kako raditi s influencerima. Ono što je najbitnije kod influencer marketinga je zapravo da razmišljate o influenceru na isti način kao da radite s bilo kojim drugim medijem. Vama je jako bitno da influencer s kojim radite ima prave followere. Jako vam je bitno da taj influencer ima followere koji dolaze iz zemlje, odnosno iz grada koji je vama target. To što netko možda ima 50.000 followera na Instagramu vama ništa ne znači ako ti followeri nisu s lokacije koja vama nešto znači. Isto tako kod influencer marketinga je jako bitno sve jasno definirati. Kada razmišljate o tome, često u influencer suradnjama zna doći do problema da influencer očekuje da dobije besplatno neke stvari, da mu vi besplatno radite tretmane, da surađujete s njim, a s druge strane možda ne radi vama ono što vi očekujete. Kakav kontent vi očekujete? Da li očekujete objave, da li očekujete tagiranja, koliko tih objava očekujete? Kod influencer marketinga je jako bitno sve jasno specificirati, ali doslovno napisati to, sklopiti ugovor s osobom jer ozbiljni influenceri, a ako se bave s tim poslom, znači ako ih vi plaćate za nešto, bi trebali biti ozbiljni,
će imati neki poslovni oblik iza sebe i biti će spremni na to da stvarno tu suradnju definirate. Ono što je kod influencera super je da su oni zapravo pravi ambasadori vašeg brenda. Znači tu više nemamo onu situaciju da imamo plaćeno oglašavanje s kojim mi guramo nešto, nego osoba s kojom su oni navikli komunicirati, koja je njima jako bliska i koju žele i vole slušati, je sada tu za njih. I to je upravo nešto što influencerima daje tu moć da više od nekog klasičnog medija mogu napraviti za vas i za vaše poslovanje. Ovdje imamo primjer jednog influencera koji ima Hergazito, koji ima preko 500.000 followera na Instagramu. Na samom klasu ćemo prolaziti i kroz konkretne primjere influencera, odnosno kroz primjere sadržaja koje možete raditi s njim. Trend koji vidimo sve više sa influencerima je trend mikroinfluencinga. To su dakle influenceri koji imaju možda od 5 do 30.000 followera, koji mogu osigurati puno veći engagement od ovih velikih influencera. Zbog čega se to događa? Zato što su ti veliki influenceri već došli do neke razine da imaju jako velike zajednice i Instagram sa svojim algoritmom jednostavno filtrira sadržaj, jer ne mogu svi sve vidjeti. Ima previše sadržaja. Tako da jednostavno zbog toga mikroinfluenceri dolaze više do izražaja i to je vama zapravo prilika da radite s nekim ko možda stvarno vjeruje u vaš brand. Kod influencer suradnje je jako bitno da ta osoba s kojom radite, da stvarno vjeruje u taj vaš proizvod, da vi budete jasni, imate jasnu sliku s tom osobom zapravo što ona želi, što ona komunicira. Jer je ta osoba možda radila prije s konkurencijom. Da li je možda nešto negativno pričalo o vašoj struci, o vašem salonu ili tako nešto. To morate jako dobro istražiti. Jer ta osoba postaje ambasador vašeg brenda. Ukoliko ne postignete pravilnu suradnju, zapravo ćete samo sebi nanijeti štetu, a s druge strane ćete potrošiti neki novac za to. Ono što vidimo sve više je zapravo da dolazi zbog samog Instagrama i utjecaja Instagrama do samih firmi koje se otvaraju i koje pružaju svoje proizvode koje su u potpunosti napravljene za Instagram. Ovo je primjer Movement satova koji ste možda i vidjeli ako ste aktivni na Instagramu, koji su digli cijelo poslovanje firme isključivo putem Instagrama i na način preporuka putem influencera sa kojima su radili. Sad što se tiče samog Instagrama i trendova koji se događaju, koja može biti zanimljiv za vaše salone, je da vidimo trend da je sve više fizičkih prostora na koje je utjecao Instagram. Dakle, da su ljudi kada su razvijali same fizičke prostore razmišljali o tome na koji način trebaju raditi te prostore kako bi oni bili prilagođeni za Instagram, odnosno za dijeljenje na društvenim mrežama. I to je nešto što vam svakako preporučuje zapravo da imate neki korner, da razmišljate o tome kako će nešto što radite u vašim salonima izgledati na slici, odnosno da potičete vaše klijente na dijeljenje, da potičete vaše klijente i pitate ga želiš li da ti fotografiram kosu, imamo posebno svjetlo. O tome svemu ćemo na klasu baš pričati konkretno, znači kako i uskladiti svjetlo, kako postići tu najbolju fotku, kako je obraditi s kojim aplikacijama, jer je to jako bitno. Jer kao što je Ana prije rekla, ukoliko imamo fotografiju znači koja ne prenosi na društvenim mrežama ono što vi vidite u stvarnosti i neka vaša kreacija, onda ćete postići samo nikakav efekt. Jer će neko vidjeti tu sliku i neće mu biti ništa značajno. Osim toga, jako je bitno imati konzistenciju u tom brendu. Dakle, ukoliko ne radite na razvoju svog brenda kao da ne postojite. Zapamtite to. Znači, brend su sve neke vrijednosti koje netko veže s vama kada se ne nalazite u prostoriji. Vi ste vaš brend. Znači, svatko od vas ko radi u salonu je brend, ko je vlasnik salona, ko možda radi iz pozadine, proizvodi s kojima se povezujete su brand i sve to skupa čini jednu veću sliku koja korisniku daje doživljaj, daje mu emociju i čini to povezivanje stvarnim. Ovdje vidimo jedan primjer snage brandinga. Vidimo jednu ciglu od Suprema koja je koštala $200, radi koje su ljudi čekali u redu da je kupe ispred Supreme dućana. Nedavno sam bio u Americi i svi oni dućani koji su nekad imali redove, ogromne redove gdje su čekali ljudi da kupe nešto, to ne postoji, a Supreme, koji je brand Instagram generacije, i dalje ima redove. Ljudi dalje tamo čekaju. Primjer Starbucks kave i obične kave i tako dalje. A i ono što je zanimljivo kod ove cigle da je cigla rasprodana. I pošto je cigla rasprodana, što se dogodilo? Ta cigla se počela prodavati na eBayu i postigla je $1000. Jedna cigla. I to je upravo ta snaga brenda. Ovo je stvarno neka krajnost do koje niti ne želimo da dođete, ali samo govori do toga koliko je shvaćanje brenda iracionalno, koliko je emotivno. I ti korisnici koji obožavaju Supreme stvarno žele doći do te cigle i ona njima znači nešto više od samog proizvoda koji im nude. Dakle, opet da ponovimo, bez razvoja svog brenda
kao da ne postojite. E sad, kod same Instagram produkcije, ovo je nekoliko savjeta koje vam mogu koristiti. Prva stvar, budite autentični. Ovo je jako bitno. Dakle, ako vi uživo niste, kada vama neko dođe u salon, ako vi niste perky osoba, vesela osoba, što realno nismo svi, onda ne trebate takvi biti ni na Instagramu. To što vidite nekoga da se konstantno veselo smiješi i da je sve puno cvjetića, to nema nikakvog smisla ako to niste vi. Jer ja ako dođem u vaš salon i očekujem takvu osobu, a dobijem osobu koja je možda malo rezervirana, onako cool, ja ne shvaćam ko ste vi. Tu doživljam zapravo neki disconnect od toga tko ste vi samo. Nemojte bojati pokazati tko ste vi. Nemojte se bojati istaknuti to. Često kod radionica koje radim sa klijentima vidim upravo taj problem kod osobnog brendiranja, da je ljudima problem prikazati sebe. Nije im problem prikazati njihovo poslovanje, ali kada se radi o njima osobno, kada trebaju reći o sebi tko su oni, što rade, imaju za sebe brdo nekih stvari koje su radili i super su, to im je problem. Što nam dolazi malo kulturološki, ali ukoliko pričamo o osobnom brendiranju kao o alatu s kojim ćete razvijati svoj biznis, onda definitivno trebate razmisliti o tome i posložiti si prioritete. A ne da vam bude problem što će neki kolega ili susjed reći o tome što vi pričate o sebi na Instagramu. Definirajte svoju estetiku, ovo je jako bitno. Kada smo pripremali ovu radionicu, kao što je Jana rekla, radili smo stvarno dosta istraživanja, išli smo in depth i gledali smo koje je stanje u regiji sa društvenim mrežama u ovoj industriji. Iskreno nismo našli baš puno super primjera. Ima nekoliko super primjera, ali u puno puta smo vidjeli da zapravo nema tog promišljanja o feedu. Koja je iduća fotografija? Morate razmišljati o tome da je vaš feed galerija koja vas predstavlja. Morate razmišljati o storijima. Story je globalno, gleda 500 milijuna ljudi danas. 500 milijuna ljudi. To je znači pola od Instagram populacije koja globalno koristi ovu aplikaciju. Tako da morate o tome razmišljati i cijelo vrijeme imati na umu tu konzistenciju i to da taj sadržaj ne smije nastajati slučajnim putem. Znači, vi ste u svom poslu, stručni ste u svom poslu, imate brdo posla vjerojatno kroz cijeli dan. Ako će vama sadržaj i ovaj alat za razvoj vašeg biznisa biti nešto o čemu ćete vi razmišljati u trenutku kada nakon cijele odrađene smjene dođete i sjednete i se, moram nešto objaviti na Instagramu, vidim da klimate to, znam taj osjećaj, onda nećete od toga postići razvoj svog biznisa. I onda je to nešto raditi sa strane i ok, simpatično i dobro. I onda nastavite tako raditi. Ali ako želite stvarno ozbiljno raditi na tome, to mora biti u planu. To mora biti isplanirano jednako kao što je bitno da imate isplanirano kad je koji klijent u vašem salonu. Ovdje vidimo primjere nekih Instagram feedova, vidimo primjere planiranja koje ćemo također na radionici jako puno prolaziti. Kada pričamo generalno o sadržajnom marketingu, jako je bitan taj storytelling. Jako je bitno to pričanje priča. Bitno je zapravo da ljudima samo ne iznosite imam taj proizvod, imam to, dođi mi tu, dođi mi tamo, nego da im ispričate zašto, koje priče iza toga. Da dođete do toga da ljudi stvarno se žele povezati s vama, da ste im vi cool, da žele pratiti vaš sadržaj i da ne dolazi do toga da vas ljudi prate samo zato što možda dolaze kod vas pa misle da bi trebali. Ovdje vidimo primjere nekog storytellinga unutar samih Instagram storija. Alati i resursi. Jako je bitno naravno koristiti društvene mreže, ali nemojte zaboraviti na ostalu online prisutnost, prvenstveno na vašu web stranicu. Dakle, vaša web stranica je središte vašeg brenda. Instagram raste i vjerojatno će u nekom trenutku početi padati, kao što su mreže prije njega. Prije 10 godina, kada je inače ovaj video iz 2011. godine koji smo gledali u početku, i fascinantno je koliko su toga tada već predvidjeli točno da će se danas događati. Kada pričamo o tome, Instagram može rasti i može pasti. Facebook, YouTube, MySpace. MySpace je bio na vrhuncu svega. Snapchat. Prije par godina smo pričali o Snapchatu kao čudu koje će nam omogućiti sve i svašta. Na kraju je pao. Znači doslovno iz mjeseca u mjesec vidjeli pad, nema engagementa, nema gledanja. I zato je jako bitno da razvijate svoju web prisutnost i da razmišljate o tome kako će vas ti klijenti naći. Klijenti danas naravno koriste najviše Google. Koliko vas tu ima aktivan profil, odnosno bavilo se sa svojim profilom na Google My Businessu? Niko. Ok. Ozbiljno razmislite o tome. Ne, zato što ljudi danas googlaju. Evo ja prvi googlam, da idem negdje, ako znam otprilike gdje nešto ću googlati.
Google My Business, evo tu imate, znači google.com/business, tamo se ulogirate i tamo možete definirati sve oko vašeg poslovanja što će biti dostupno na Google-u. Tako da neko kada unese u Google Maps vašu lokaciju, kada neko vama ostavi neki komentar, jer teoretski možda i postoji prisutnost vašeg biznisa, a da vi to niti ne znate. I to je jako bitno. Jako je bitno da se googlate. Ukoliko neko spominje vaš salon, vaše ime, bitno je da to znate i da reagirate. Jer je to management vaše reputacije. Imao sam jednog klijenta koji je bio jedna zdravstvena ustanova i oni su onako, kad dođeš tamo, sve super, sve divno, sve krasno. Kad sam radio istraživanje, kad sam ga googlao, našao sam na forumu jedan post gdje neko piše da je neko umro tamo. Oni to nisu uopće znali, oni su istraživali, nije se to nikad dogodilo, nego je vrlo vjerojatno konkurencija napisala tako nešto pod anonimnim komentarom. E sad, da su oni reagirali na to i da su napisali tamo, ovo se nije nikad dogodilo, ukoliko mislite da se dogodilo, javite nam se, imamo takve standarde kvalitete i tako dalje. Neko ko dođe, ja da vidim nešto i da želim napraviti, da vidim tako nešto negativno, ja ne bi došao. Tako da je jako bitno da se bavite s tim managementom svoje reputacije. Ukoliko nemate potencijalnu web stranicu, ovaj alat koji vam može pomoći, WebNode, to je alat za besplatnu izradu web stranica koja doslovno radi drag and drop. Znači kao što bi možda nešto u Wordu, PowerPointu uređivali, nabacate sličice, napišite tekst i to sve publishirate. Alat je besplatan za korištenje ukoliko želite imati svoju domenu, što bi vam svakako preporučio. Znači da imate, kao što imam, www.tomislavpancirov.com, onda morate nešto mjesečno plaćati, ali stvarno nije neka svota. Ukoliko vas zanima taj video, imam na svom YouTube kanalu konkretan video točka po točku zapravo kako da to napravite. I da vidite recimo template, evo template za frizerski salon i kako bi to trebalo izgledati. Hvala. Evo kao što možete vidjeti, sigurno sad možda malo upitnici na glavama se stvaraju, ali L'Oreal je prepoznao potrebe modernog tržišta i danas klijentice stvarno kada dolaze i biraju naše salone, stvarno gledaju, mislim, kako si ti rekao, profil cijelih društvenih mreža, traže preko Google-a, gdje mogu naći u blizini koji salone, tako. Ovo je samo mali dio koji mi nudimo i jako dugo smo radili, evo, skupa već radimo neko vrijeme na ovom projektu i to je samo mali dio koji možete danas ste čuli, ali možete čuti na naravno našem seminaru koji će biti 7.5. Ok, to je to. Hvala vam puno ljudi, vidimo se.